Dolazi Božić, a Santazing dolazi u Kaboom City s puno darova. Hoće li donijeti nešto za gospodina Kinga i profesora K? Sumnjam. Čak niti neku malu sitnicu? Ne. A što je s ostalim zlikovcima? Nema šanse. Ali ja želim dar. Santazing donosi darove samo onima koji su se dobro ponašali, a vi ste ove godine bili vrlo zločesti. Što smo tako strašno učinili? Terorizirali Kaboom City, zarobili heroje? Uništili njihovu tajnu bazu? Varali tijekom natjecanja u utrci? Ma to su samo sitnice. Još imamo nekoliko dana do Božića, možda bismo se mogli skupiti za sve nekim dobrim dijelom, zar ne? Dobro djelo? Kao što? Nekoliko dana kasnije Božić je stigao u Kaboom City i dok cijeli grad slavi blagdane. Santazing ostavlja darove za građane. Moramo napraviti mjesta ispod mora za Santazingove darove. To je on! Otkad Santazing zvoni prije ulaska u kuću? Hej! Hej! Spremni za nered? Alarm! Zlikovci! Zlikovci! Opusti se, prijatelju, zar nisi vidio našu poruku? Vašu poruku? Danas kuhamo. Oprostite! O kakvoj poruci govorite? Hej, super ste sredili ovo mjesto. Pogledaj! Hrana! O kakvoj poruci ste govorili? Rick Roten vam ju je poslao. Poruka. Zaboravio sam je poslati. Ovdje. Heroji, ovog Božića kuhamo. Moramo napraviti dobro djelo kako ne bismo ostali bez božićnih poklona. Nered će morati biti u vašoj bazi. Clank, nema struje zbog tih budala. Skateboy, vidimo se uskoro. Vaša ponuda je vrlo primamljiva, ali... Okej. Nemamo vremena za čvrljanje. Krenimo kuhati, dečki. Sigurno se šališ. Zar ne mislite da su već nešto smislili? Mr. King i profesor K su iza rešetaka. Bez njih zlikovci nisu u mogućnosti ništa planirati. Još ulja, ovo nema nikakvog okusa. Nema ničeg boljeg od ukusnog sladoleda za desert. To si namjerno učinio. To je greška, Kid Monca. Ta je budala. Koga ti zoveš budalom? Ne budi tako gorak. Dođi, evo ti šećera. Znate li da je pizzerija iza ugla otvorena? Stani! Santazing! Kako ste ušli? Što ste mislili da zvonim prije nego što uđem u nečiji dom? Mi smo... kuhali? Da. Hoćete li malo porice? Nemam vremena za to. Moram podijeliti darove. Konačno! Darovi! Želim onaj veliki. Moj će biti veći od tvoga. Veći od moga? Ponovi to! Stanite! Zar se i sada morate ovako grozno ponašati? Grozno? Arogantni, pohlepni, nesposobni da radite kao tim? Ove godine nećete dobiti darove. Onda, bili smo dobri ni za što. A što ste mislili? Da ćete nakon što cijelu godinu radite gluposti sve ispraviti jednom zagorjelom večerom? Morate biti dobri čitavu godinu, a ne samo pred kraj kako biste dobili dar. Možda je u pravu. Onda ću biti dobar bez da očekujem nešto za uzvrat. Pozivam vas na zabavu vatrometa!
Ne, vatromet! Zaustavi ga! Pazi! Drvce! Što sam učinio? Oprostite! Nisam si mogao pomoći. Oprostite! Zlikovci, promijenio sam mišljenje. Dobronamjerno ste spriječili moguću katastrofu. Nakon svega, ipak ste zaslužili darove. Čak i ako su manji od darova za heroje. Žalite se? I tako su zlikovci također dobili darove i proveli vrlo sretnu noć zajedno s herojima. Međutim, netko ipak nije tako sretan kao oni. Mr. King. Prvi građanin Kaboom City-a i dobijem samo ovaj komad smeća. Pa barem nešto, šefe! O, kad bi samo znao da sam ja taj koji mu je kupio dar. Neću zaboraviti ovu uvredu, profesore, zapamtite. Prije nego smo bili uhvaćeni, mogli smo aktivirati tajno oružje.